Svečano božićno misno slavlje u katedrali Svetog Jakova u Šibeniku predvodio je šibenski biskup Ante Ivas. Uz biskupa koncelebrirao je župnik i kanonik katedrale Svetog Jakova don Krešimir Mateša, te biskupov tajnik don Ronko Glasnović i umirovljeni svećenik don Ivo Babačić. U homiliji biskup je naglasio kako je božićno slavlje svjetlo i poruka duboko i neizbrisivo utkano u dušu naše povijesti, u svekoliku životnu tradiciju te bogatu i plodnu kršćansku kulturu grada Šibenika i hrvatskog naroda. Naglasio je kako grad Šibenik idućeg Božića slavi 950 godina od svog prvog spomena, te u svom krsnom listu buli kralja Petra Krešimira ima 25. prosinac. Istaknuo je kako su tri velike poruke i zadaće koje se mogu iščitati iz kraljevskog božićnog krsnog lista grada Šibenika. To je na prvom mjestu poštivanje i podržavanje života. Podržavanje obitelji kao roditeljice i odgojiteljice života, najvećeg Božjega dara i blagoslova grada i naroda. Snagom obitelji koje su s vjerom u Boga bile otvorene životu, ovaj je naš grad odoljevao svim prijetnjama smrti, kakvih je bilo mnogo u povijesti ovoga grada, od bolesti i od nasrtaja neprijatelja svake vrste. To je potom i trajna borba ovoga grada da očuva istinsku slobodu i građana i grada. Ta kraljevska sloboda o kojoj piše kralj Krešimir, ovaj je grad mnogo puta u svojoj povijesti branio i spremno za slobodu prinosio i najveće žrtve. I to je potom, kaže nam, ili sugerira ovaj krsni list, zajedništvo ljudi ovoga grada. To je bila njegova najveća snaga kroz svu povijest. Zajedništvo na kojem je Isus stalno radio i stalno za zajedništvo odgajao svoje učenike. Nije li i ova katedrala Svetoga Jakova najljepši i rekao bih grandiosni spomenik snage zajedništva, vjere i života svih stanovnika ovoga grada, puka i plemstva, svećenstva i redovništva. Ovaj je grad, braćo i sestre, vjeran svojoj hrvatskoj kršćanskoj tradiciji, pokazao upravo snagu zajedništva i u Domovinskom ratu, napose u slavnom rujanskom podvigu kad je ljubav i zajedništvo pobijedilo čelik. Danas je nužna kultura života u Šibeniku. I danas našemu gradu i našemu narodu treba nove Božje hrabrosti i snage da njeguje kulturu života koja podržava obitelj, rađanje novih naraštaja, da ne bi, Bože sačuvaj, prevladala kultura smrti koja vrlo opasno kuca na naša vrata, pa broj umirućih sve više premašuje broj novorođenih. I danas našem gradu i našem narodu treba snage da brani dragocijeni dar Božje slobode, da se odupre novim silama koje sve više prijete i zarobljuju naše duše i naša srca, napose naše djece i mladih generacija. I nadasve, rekao bih, i danas treba našem gradu i cijelom našem narodu istinskog zajedništva, treba nam solidarnosti, da nas ne obuzme, kako kaže Papa Franjo, kultura međusobnog odbacivanja, otpada, kaže Papa Franjoj, u kojoj se sve više ljudi nalaze napuštenima, očajnima, u kojoj naš svijet postaje sve nemilosrdniji i okrutniji, pa je zato sve manje mira u ljudskim srcima i dušama, što se onda preljeva i čitavi svijet. Nakon misnog slavlja prema starom šibenskom običaju, brojni vjernici u dvorani Biskupske palače biskupu Anti Ivasu osobno su čestitali i zaželjeli sve najbolje prigodom Božića.